susjedne općine. Poštovani slušatelji, lijepo vas pozdravljam na početku još jedne u nizu emisija Susjedne općine u programu Podravskog radija. Moj današnji gost je načelnik općine Novovirje, Branko Mesarov. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i svim slušateljima Podravskog radija. Evo, ova korona kriza malo nas je unazadila. Manifestacije se nažalost ne održavaju na način na koji smo navikli ili se možda uopće ne održavaju. Vi ste također trebali imati dane općine i Bukevje. Što s tim? Znači, 1.5. Sveti Josip Radnik je zaštitnik općine Novovirje i zaštitnik naše župe. Za taj blagdan već je korona kriza se rasplamsala i otkazali smo sve manifestacije koje su vezane uz dane općine. Nismo ih održali, tako uštedili nešto proračunskih sredstava, pa budemo imali za ulaganje u druge projekte. Isto tako i naše udruge su provode manifestacije koje se ne usude organizirati sad ove godine zbog isto tog problema. Sad evo, približava nam se velika meša, čujem da i ova velika hodočašničke župe gdje dolaze, znači puno ljudi se isto razmišljaju kako to obaviti, bila je na javnim televizijama, čak Sinj i sva druga mjesta gdje se puno ljudi za taj dan okuplja, isto se boje ljudi, tako da i mi su u Bukevlju jednako se bojimo. Još se sad dogodilo da nam se i župnik mijenja, pa ne mogu sad, ovaj koji je sadašnji kod nas trenutno, više ga ne bude za taj dan, to je zadnji vikend u 8. mjesecu. Budemo zapravo vidjeli kako bude stanje kod ovih koji budu imali veliku gospu, pa se i mi budemo onda odlučili što i kako. Ja razmišljam da imamo misu, pošto je to sve na otvorenom, ali da nemamo ova ostala druženja kako smo imali to prije. Znači, ta jedna verzija koja bi bila reducirana, a ako se pokaže da ovo hodočašće s veliku mešu bude dalo veliki broj bolesnih, onda možda ni misli da ne održimo. Evo, to je sadašnje razmišljanje, ali o svemu tome se budemo morali dogovarati s župnikom koji tek bude došao jedan vikend prije toga datuma kada bi trebalo biti misa u Bukevlju. O tome ćemo zapravo obavijestiti naše slušatelje. Da, budem ovdje se najavio kod vas i kad se dogovorimo, tako budem ja onda i izvijestio župljane i ljude koji su zainteresirani i godinama već dolaze na tu našu manifestaciju. Evo, gospodine Mesarov, kad govorimo o projektima na području općine Novovirje, svakako trebamo spomenuti da se najveća financijska sredstva izdvajaju za županijske i nerazvrstane ceste, ali i za poljske puteve. Pa nas evo malo upoznajte i s tom temom. Pa da, evo, dok se zbroji sve skupa u ove godine u Novovirju bi trebalo ceste biti uloženo 3.500.000 kuna. Za usporedbu, mi smo za završetak izgradnje vrtića digli kredit od 3 milijuna kuna koji 10 godina vraćamo. Tako da, ili naš godišnji proračun prije ovog promjene zakona u 2018. godini je bil 2.300 do 2.600. Pa krenut ću evo malo od kako su ceste kategorizirane. Mi imamo, znači, županijsku cestu koja se nalazi na nekadašnjem nasipu Dravskom, u koji je županijska uprava za ceste uložila 600.000 kuna. Popravak 1250 metara, od toga je financirala županijska uprava 480.000 kuna, općina Novovirje sudjelovala sa 120.000 kuna. Zatim je iz redovitog održavanja popravljen dio lokalne ceste, nastavak svjetle pruge, otprilike isto jedno 300 metara, gdje je županijska uprava za ceste uložila 150.000 kuna. Iza toga smo mi, općina, popravili na 5 lokacija, zapravo prilazne puteve do domaćinstava, do obitelji Šostarjec, Đuroci, Hatadi i Bezjak. To je vrijednost projekta oko 300.000 kuna. Zatim, u ovom trenutku imamo potpisan ugovor i otvoreno je radilište na ulici Drenovica, odvoja Živko, tamo gdje se nalazi vrtić. Vrijednost projekta 565.000 kuna, Ministarstvo graditeljstva nam je dodijelilo 180.000 kuna, znači općinski dio 385. Ovih dana završava javna nabava za predio u Ogretku i Trepčama. To je vrijednost projekta 820.000 kuna. Tu smo se natjecali u Ministarstvu graditeljstva i dobili 170.000 kuna, znači 650 bi trebalo dati općina. Iza toga je projekt kojeg smo isto obavili u proljeće ove godine, to je uređenje poljskih puteva, gdje nam je pomogla Hrvatske vode su nam pomogle, oni su obnovili cestu uz nasip koja ima otprilike 7 km i još su obnovili poljske puteve koje vode od županijske ceste
pa do nasipa. Znači da u slučaju potrebe obrane poplava da bude sve popravljeno, da mogu strojevi doći i vršiti radove na obrani od poplava. Vrijednost tih radova je 460.000 kuna i to su nam velim financirale Hrvatske vode. I mi smo još uložili 90.000 kuna u ostale poljske puteve. I dok se sve to skupa zbroji, dolazimo do te cifre 3.500.000 kuna, gdje je općina uložila 1.545.000, a od drugih dionika države ili ministarstava ili Hrvatskih voda 1.440.000. Tu se još mislimo javiti na javni poziv županije Koprivničko-Križevačke, gdje možemo do 200.000 kuna dobiti, onda bude taj odnos drugačiji zapravo, onda bi od ostalih dionika dobili 1.640.000, a naših bi bilo 1.345.000. Ako bude ostal zakon o lokalnoj upravi ovakav kakav je sada, gdje mi dobivamo one dotacije, znači od bogatih jedinica lokalne uprave, onda bi mi mogli nastaviti sa obnovom tih cesta, jer imamo zapravo još dosta potreba. U ovom tempu, kroz 4-5 godina, bi mogli zapravo sve ceste u Novom Viru dovesti u jednu razinu, ono, kako bi to trebalo biti zapravo. Nadam se da to bude tako i nastavljeno i da ćemo mi velim imati dovoljno, jer dok imate i vlastita sredstva, onda možete se natjecati i u ministarstvima i od drugih tražiti njihov udio i onda se može zapravo, kako smo mi to ove godine, nešto i napraviti. Ali ako vlastita sredstva nemate, onda ima jedna poslovica koja govori o tome, sad neću o njoj, jer tako je, znači da možete i nešto napraviti. Što je s radovima na Ribičkoj stazi na Čardi? O čemu pa da, se radi? To je jedan projekt koji je isto smo započeli još prošle godine i završen je ove godine. Tu su nam pomogle Hrvatske vode, to je jedna postojeća ribička staza za ribička natjecanja 300 metara, pa je produžena još za novih 300 metara, da bi mogla biti registrirana za drugu i treću ligu u Hrvatskoj. Tu su Hrvatske vode uložile 475.000 kuna. I sad je bilo natjecanje pred dva tjedna, ne ovaj vikend, nego prošli vikend, Kup Mišela Vranića, to je jedan naš isto ribič koji je tragično preminuo, pa je onda organizirao naš klub, njegov kup, njemu časti, jako dobro se pokazalo i znači i opet i rad ribičkih klubova, sada korona malo zaustavlja, doduše oni sad su na otvorenom, pa nije im toliko kao ovi sportovi koji su zatvoreni, jel tak, pa su uspjeli ispuniti sve te uvjete koje im je dao Zavod za javno zdravstvo i onda su održali natjecanje. Kada govorimo o radovima u općini Novo Virje, tu svakako trebamo spomenuti i one na Mrtvačnici, evo o čemu se radi. Da, Mrtvačnica je napravljena tamo 30 godina i sad smo se odlučili na unutarnje uređenje, znači da je pokrećena kompletno svi ovi zidani dijelovi, imamo drveni stropovi, stolarija i sve je ono facelifting, da sad ovu našu riječ iskoristim, napravljen, potrošili smo oko 25.000 kuna i taj prostor opet doveli da bude dostojanstveniji, jel tak, za one tužne trenutke i mislim da bude neko vrijeme to tak držalo i da bude služilo svrsi. Tu svakako moramo pohvaliti još jedan projekt, a to je onaj vezan uz vrtić, odnosno uz sredstva za financiranje da, vrtića. Bilo je natječaj prošle godine, krajem godine, za financijska sredstva za rad vrtića, gdje smo dobili 500 kuna po djetetu mjesečno i ispalo je da smo dobili 180.000 kuna za rad vrtića, koji smo sredstva već su nam isplaćena i još smo se odlučili isto tako obaviti krećenje u unutrašnjosti vrtića. On je krenuo s radom 2013. I već kako djeca se igraju i tako, oni su, znate, zidovi, malo su dobili obilježja, tak, boravka djece unutra i odlučili smo se da ćemo to popraviti. To bi trebalo biti sada izvedeno kroz, dok ne bude djece, 8. mjesec. Mislim da prvo polovica mjeseca budu djeca doma, a drugu polovicu već bude vrtić ponovo radio. U ovom trenutku imamo još izvođača radova koji vrši malčiranje uz poljske puteve, to imamo dijelove koji su bliže Dravi gdje je onda malo raslinje, granje, šiblje, tako i drugi korovi idu prema cesti, onda to
jednim malčerom oko 2 metra širine, on pokosi da onda budete i putevi prohodniji. I još vidim da djelatnici iz kooperanti, zapravo županijske uprave za ceste, sad na krpaju rupe i popravljaju dijelove još gdje su slabiji, znači županijske ceste. Puno radite i vrijedni ste. Što je još u planu evo do kraja godine? Pa sad znači imamo ovaj projekt od 820.000 kuna gdje su ogradili trepče. Sad krajem mjeseca je rok predstaje javna nabava. I to je projekt koji ide preko zakona o javnoj nabavi, zato što je preko 500.000 kuna. I nadamo se da će izvođač se javiti neki kvalitetan i sklopiti s njim ugovor da možemo povući sredstva. Jer ove sredstva od ministarstva povlačimo tek onda dok završimo projekt i dok dokažemo da je. Onda dobijemo isplatu sredstava i zbog toga je važno imati na svojem računu nešto više novaca od da imate za te operativno funkcioniranje tak sredstva. I velim, ovaj bi trebao krenuti od Voja Živko možda sljedeći tjedan i do kraja godine planiramo znači projektiranje ulice Trepče ponovo i pripremiti za jedan natječaj u sljedećoj godini to je Ministarstvo regionalnog razvoja, pa par ovih manjih ulica za još jedan za Ministarstvo graditeljstva, nešto geodetske izmjere isto cesta da se po zakonu o cestama prenese vlasništvo, ne možete ići uređenje dok ne riješite vlasništvo. Sada projektiramo i mostnu vagu u Drenovici gdje se nalazi nogometno igralište. To je projektant pri kraju i građevinsku dozvolu, onda ćemo opet javnu nabavu i izvođača radova za to. Evo imate li možda još nešto izdvojiti na kraju emisije? Pa pozdravljam sve slušatelje Podravskog radija, želim da što ovako imaju više strpljenja s ovom koronom i s ovim, i stalno govore u drugim medijima da ljudi već imaju psihičke probleme zbog toga, ali veli mi u Novom Viru smo sretni što smo razvedeno naselje udaljene jedne od drugih, pa onda nemamo baš, nismo u socijalnim, riziku socijalnog, prevelikog socijalnog kontakta i nekako lakše mi to podnosimo, gledam na poljima, jedan traktor ovdje, jedan ondje, ni tu se baš puno ljudi ne mogu tak sretati. Vidim sada na Dravi je dosta, ima druženja, tako po svaki vikend ljudi je, tako dođe malo da, visok je bilo vodostaj ovaj vikend, i onda je to malo kao da imamo morsku obalu skoro izgleda, ne samo ovdje u kontinentu. Naše Podravsko more. Da. Evo gospodine Mesaro, hvala vam na razgovoru. Ja vam želim puno uspjeha u projektima koje ste naveli. Pa da, ja se nadam da ćemo završiti i pripremiti isto tako za sljedeću godinu. Hvala vam još jednom. Pozdrav vama i pozdrav svim slušateljima Podravskog radija. Vama poštovani slušatelji, hvala na pažnji. U ovotjednoj emisiji Susjedne općine gost je bio načelnik općine Novo Virje Branko Mesarov. Do iduće srijede, lijepi pozdrav i do slušanja. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Susjedne općine. 87,6